Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u rekreaciju. Danas smo u Istri, u Novigradu. I danas, kao inače, želimo vas potaknuti na pokret i zdravi život, stoga vam donosimo niz inspirativnih i zanimljivih priča s tim ciljem. Pa krenimo! Novigrad je grad bogate povijesti, star više od 2000 godina, datira iz vremena starih Rimljana. Poznat je po odličnoj gastronomiji, srdačnim ljudima, turizmu i posebice sportskom turizmu. Tako se ovdje već 8. godinu zaredom održava Novigrad Čita Run. Utrka je ovo koja je privukla trkače iz brojnih zemalja i Hrvatske. Privukla je i nas. Dobrodošli u Novigrad! I još bolje vas našli na ovogodišnjem izdanju Novigrad Čita Nova Rana, utrci koja je okupila preko 1000 trkača iz Hrvatske i zemalja regije. Prvo su trčali mali rekreativci. Kako ti je bilo trčati? A teško, malo, ajde. Ostao sam skoro bez daha, ali nema veze. Barem sam sudjelovao i poštivo se. Dobro da trče, da se bave nečim i da su na zraku bolje nego za kompjuterom i tako tim stvarima. Svi su pobjednici, tako da prvo mjesto onda, ne? Svi su. Kako se tata osjeća? Tata se osjeća odlično, ali sad ćemo vidjeti poslije utrke kako će se ja osjećati. Ne tako dobro. Sretno. Hvala. A nakon dječje euforije stigao je trenutak i za odrasle. Ciao, grazie. No, sono contenta, spero di finirla. Ed è la seconda volta che l'ho fatta l'anno scorso ed è molto bella, consiglio. Di dove viene? Trieste. Mi smo iz Slovenije i otkad smo se rodili dolazimo u Istru na more, kempi, prikolice, vikendice od kolega, tako da tu smo doma. Novigrad u srcu. Ramenis je glavni sponzor utrke koja se održava već 8. godinu. Velik dio i gosti odsjedaju u hotelu, što nam je, isto smo jako ponosni na taj dio, pošto van sezone možemo napuniti smještaj sa takvim tipom organizacije i drago nam je puno i djece, obitelji s djecom dolazi tu, tako da evo, ponosni smo posebno na taj dio. Trčim i razmišljam kako sam sretna ovog dana i da moram biti zahvalna da mogu trčati u ovakvom lepom kraju, uz more, uz super društvo, uz organizaciju, sve je top. Ovdje smo već 4. godinu i svaki put se vraćamo. Odlično je. Dok trčim, moj mozak je na odmoru. To je nešto što mi se najviše sviđa u ovom trčanju, zato što ja imam osjećaj da je potpuni odmor u mojoj glavi, a uz more i ovu panoramu, malo inhalacija i općenito taj osjećaj flow, znači osjećaj da sam među ovoliko ljudi i da svi imamo taj jedan cilj, to je istrčati do kraja, doći do cilja. Dok trčim bilo je super, samo sam gledao tla, čekao da mi sad zazvoni na 10 km i da je kraj, ali osim toga odlično uzdušje, odlična publika, vreme, top. Adrenalin? Na vrhuncu već od jučera. Kako se spavalo onda? Nije se spavalo. Trčanje je prvenstveno zdravo za zdravlje, za zdrav život i nosi mnoge druge benefite, tako da eto. Seka, ona mi je podrška ovako kada idem trčat, uvijek na početku zagrlim je i onda lakše trčim. Imaš više snage? Da. Svaki dan je dobar dan, pogotovo ovdje u Novom Gradu. Divno vreme, dobra organizacija, fina utrka. Nakon istrčanih 5, 10 i 21 km u 3 kategorije natjecanja dobili smo pobjednike.
It was a little bit difficult, but I enjoy the whole race. So next year I'll be here. And then, of course, it's nice to win, even more so because I didn't expect it. Neki su ostali bez medalja, no svakako je vrijedilo sudjelovati. Bilo je super, top vreme, top trasa. Malo smo se zaletili u štartu s tempom, ali uspjeli smo. Rezultat je isto super, nisam očekivala ovakvi rezultat, a još najbolje je druženje sa prijateljima kad svi pređemo preko crte i svi smo zadovoljni i dobre volje. Medalja je tu, ne, osvojena, došla na cilj, super pruga, super uzdušje. I raspoloženje na stazi je bilo super, ali ne samo danas, nego od petka. Svi trkači, gotovo svi, borave u našim smještajnim objektima, ovdje treniraju, rekreiraju se i vole doći nama nazad. Hotel ima 306 soba, ima znači wellness sadržaje, veliki unutarnji bazen, saune, spa zona, fitness, veliku igraonicu za djecu koju smo renovirali prije 2 godine. Ima dosta vanjskog sadržaja, 17 tenis terena, 2 nogometna terena. Imamo i plimni bazen, beach bar. Na malom mjestu je veliki rezort. Gost kad dođe ne mora čak parkira auto i može biti u hotelu i okolo, tako da imat će šta za vidjeti i raditi. Svim gostima želimo da se osjećaju dobrodošli kod nas i, na primjer, kad dodu iz hotela da imaju osjećaj da su na obiteljski način bili primljeni i da se ponovno žele vratiti. Vrhunski smješteni kapaciteti za sudionike utrke, profesionalna organizacija događanja, pejzaži sunca i mora te srdačnost istarskih ljudi razlozi su zašto se trkači svake godine vraćaju na ovu utrku. Ne znam da li ste čuli kolika je brojka trkača ove godine, znači 1000. Da li uopće trebam šta reći? Dođite, uživajte, prekrasno je. Ples za našu dušu čini jako puno dobroga, opušta nas. Potpuno smo druge osobe i druge ličnosti kad plešemo. To mi daje jedan odmak od problema, od nekog fokusa i smiri me. I na kraju krajeva, čim sam ja mirniji, odluke su bolje i svi oko mene su veseli. Kako nikada nije kasno za ples, dokazuje i skupina Mame s plesačima i plesačicama koji su po prvi put u životu zaplesali u 40., 50. ili 60. godini života. Oni su naime prije 16 godina spontano počeli plesati u klubu Step by Step u zagrebačkoj Dubravi. Plesna grupa Mame krenula je uglavnom tako što su mame krenule pratiti svoju djecu na nastupima. I jedan trening, drugi trening, jedna priredba, druga priredba, pa natjecanja i stalno pratnja i kako ćemo, što ćemo, nama je bilo pomalo i dosadno. I zato smo se odlučili, zamolili trenericu da nas uključi u svoje treninge i uspjeli smo se okupiti i formirati svoju plesnu skupinu i tako je krenulo. I onda su tako, natjecanja kako su krenula, tako smo se mi sve više i više angažirali oko toga. Imali smo podršku i naših kćeri, najviše muževa i svih oko nas. I našli smo se. Kako kćeri komentiraju mamino plesanje? Kćer obožava što mama pleše i što možemo dijeliti strast i ljubav prema samom plesanju. Ja sam im poticala od početka zapravo da krene, da se bavi nečime, da nije samo da dođe s posla i da onda doma leži, nego da zapravo nešto radi sa svojim tijelom, da se kreće i rekreira još uvijek. A tko kome ispravlja korake? Kćer mami ili mama kćeri sada? Jedna i druga. Kad ja plešem, onda ona mene, kad ona pleše, ja nju. Grupa se zove Step by Step Mame, ali imamo i 2 tate, dakle ja i kolega Borko. Ja znam da malo čudno izgleda što 2 muška plešu, ali nama to uopće nije čudno, dapače, uživamo u tome i da ne uživamo ne bi niti bili ovdje. I često mi nosimo plesačice po pozornici, ali vjerujte mi, one nose nas ko kap vode na dlanu kroz treninge. Pokušavam ne propustiti ni jedan trening, stvarno, evo se trudim i jako volim plesati. I step i show. Pa ja se isto trudim.
Ne, nisam baš redovita na treningu. Prostit ćemo vam. Dobro, hvala. Ja sam ipak baka. Ali trudim se i svaki trening, u stvari kada odradim trening, sretna sam, ispunjena sam i onda si kažem sljedeći put opet idem. Ples kao rekreacija ja mislim da je jako dobar zato što on zagrije zapravo cijelo tijelo. Svi mišići rade, znači od mišića tijela, nogu, ruku, zatim se isto tako na kraju isteže organizam i mislim da je zapravo sve to zapravo uz muziku puno lakše i bolje. Na svjetskom prvenstvu sada u Milanu osvojili smo 7. mjesto i obzirom da smo mi više amaterska grupa plesača, mislim da je to nadasve dobar uspjeh. Naravno, apetiti uvijek rastu, naravno da bi željeli jednog dana i medalju, ali potom moramo pričekati da ovi ostali ostare. I svakakvih nam se desilo događaja. Jedan od, recimo, meni upečatljivijih je bio kad sam prošla kroz staklo. Pola sata prije nego što sam trebala nastupiti. Ništa, legla sam na pod, nos je bio razbijen, krv je curila, digla noge u zrak, malo zaustavili to krvarenje, zalijepila sam flaster i nastavila plesati. Iako mi svi imamo puno godina, nećemo to uvijek priznati, ali ples nas uistinu pomlađuje. Ne fizički, ali se osjećamo toplo, poletno, zaneseno. Volimo jako biti s prijateljima, dobro nam je u ovom društvu, a kad je tako ljudima dobro, onda se i osjećaju mladima. Ples daje puno toga dobroga, ne samo kad smo mali i kad se razvijamo, nego i u našoj dobi. Jer mi želimo ostati vitalni, vitki, veseli. I zato plešemo. Pridružite nam se. Sport obaranja ruke pljeni pozornost svojom atraktivnošću, a posebice kratkim, brzim, adrenalinskim odmjeravanjima snaga. Izrazito je popularan na društvenim mrežama, a njegovi sportaši su međunarodne zvijezde. A naša zvijezda, Mario Valentić, odmjerio je snage sa zagrebačkim sportašima i donio nam zanimljivu priču. Ljepota sporta i rekreacije leži u činjenici što oni dolaze u raznim oblicima i iskustvima. Zato vam mi u svakoj emisiji predstavljamo razne, često i nove sportove. E pa tako ćemo i danas. Stiglo je vrijeme za jedan stari, novi sport. Dragi gledatelji, danas vas upoznajemo sa jednim jako zanimljivim sportom, a to je obaranje ruku. Dečki, di ste dečki? Ja došao vidjeti, ima ko jači. Evo tu smo. Ok, ali ja nisam navikao goste dolaziti praznih ruku, pa evo jedan izotonični napitak Sportnes, nema veze, pa energetske pločice od Manga, jel može Mango? Možemo. Vidit ćemo sve i mi volis, vitamini i minerali. Ja sad dečki ozbiljno, da li koristite ovako nekakve energetske pločice, obzirom da su visoki energetski zahtjevi za vaša natjecanja, odnosno za vas svaki vaš trening, jel koristi ovako? Da, možda ne svaki dan, ali tu i tamo, pogotovo kad su jači treninzi, nije svaki trening jak trening. Super, znači, tako jači. Odlično, kao dodatak prehrani, odlično, super dođe, odlično. Ja sam desnicu zagrio, dečki. Može, ali... Da vidim, imali ko jači? Imamo momka jači je možda, ali bez članarine ništa. Čekaj, su to stvarne ruke ili to umjetna inteligencija stvora? Šta je ovo? Šta je ovo, čovječ? Ajmo. Mitovi o obaranju ruke, da je to jedan kafenski sport da se obaru u kafićima, međutim obaranje ruke je profesionalan sport gdje ljudi svakodnevno treniraju po 3-4 sata. Na pripremama recimo imamo 2 puta dnevno treninge za velika natjecanja, tako da radi se o vrlo zanimljivom i vrlo teškom sportu. Obaranje ruke datira još od antičkih vremena, dakle stara Sparta, gdje su se vojnici nadečavali na ruku i temeljem toga bili su selekcionirani u postrojbe. Što se tiče Hrvatske, obaranje ruke datira od 2009. godine kada se
osnovao savez, osnivanjem dakle 3 kluba i 2016. godine postali smo punopravni član u Olimpijskom odboru i naši sportaši su dakle tim postali kategorizirani sportaši, imaju stipendije, putuju na natjecanja i ostvaruju izvrsne rezultate. Bavim se obaranjem ruke zato jer to je jedan sport gdje uspostavljamo kontakt između dvije osobe. Mi se međusobno borimo na stolu, moramo nadmudriti, nadjačati jedan drugog. I uvijek možemo ići punom snagom, punom brzinom, punom silom na protivnika, ali za razliku od na drugih borilačkih sportova, MMA, boks, hrvanje, mi ne možemo ozbiljno ozlijediti drugu osobu. I to je nekako ljepota ovog sporta, što možemo oba dvojica dati puno snagu, puno energiju i na kraju krajeva možemo otići dobrih osjećaja i kao prijatelji. Dobro, Kristijane, koja su pravila? Ajde da vidimo. Prvo, znači, lakat mora biti tvoj i moj na pedu. Ovo je ped na engleskom, ovo je pin. Moj cilj je dovesti tvoju ruku. Kad sudac da znak, tvoj cilj je moj. Prije nego sudac da znak, ovo tu u ruci, zapešće, jedan i drugi mora biti ravni. Ne smije biti zarotirano niti jednu stranu. Što se tiče nekakvih pravila, lakat se ne smije dići dok obaramo. Aha, niti pas dolje. Niti pas, niti dić, jel? To je onda elbow foul, dakle, foul u laktu. I to je više manje to. Što se tiče postavljanja nogu, to ćemo kasnije, ali evo. A da mi reci, da li ko u boksu ima neke psihološke prednosti ako se gledamo u oči? Ili sam fokusiran na poziciju šake? Što se tiče psihološke prednosti, možda za ovoga koji duže gleda, jel, ko što je Mike Tyson pričao, da kad ulazi u ring ne skida pogled dok ovaj ne spusti pogled. Dosta radimo na disciplini, na snazi, dosta tu radi i motorika, pa dosta tu radi i samopouzdanje dosta raste što se tiče od toga. Mentalno ovaj sport nam daje više samopouzdanja, pogotovo znači dok možemo nekome oboriti ruku. Najveći naravno rizik koji svi koji dođu u sport boje, što ako mi pukne ruka. To je opravdan strah. Zna se desiti, ali većinom kod amatera. Naravno, kad neko dođe u klub, mi uvijek prva stvar koju ih učimo, kako paziti na ruku, kako da se ruka ne strga. Poglavito ova kost, humerus. Dobro, dečki, puno vam hvala na gostoprimstvu. Želim vam čvrste podlaktice, čvrste zglobove i, kako bi rekli obarači, ruku neka najbolji pobjedi. Može? Sretno dalje. Bog, pozdravljam, Bog, čao, Bog. Postpartum, kao što mu samo ime kaže, je vrijeme nakon porođaja. A porođajem postaješ mama i više po definiciji stvari nisi centar svog svijeta. I zato se žene često značajno manje brinu za sebe nego što je to bilo ranije. Ne kažem da je to loše, niti da je to dobro. To je naprosto tako. Posljedice, ako se tijelo ne vrati u dobru formu, mogu biti jako dugotrajne i mogu biti značajne za kvalitetu života. Ono što većina žena primijeti sigurno je bol u leđima, jer se težište promijenilo. Nosili smo nekakvu kuglu naprijed, a sada te kugle više nema. U jednom trenutku naši mišići potpuno drugačije rade. Ono što je još često je promjena u dnu zdjelice, naravno, pogotovo ukoliko je bio vaginalni porođaj, ali čak i ako je bio carski rez, zato što sama trudnoća donosi promjenu u mišićima i u kostima dna zdjelice. I taj položaj zdjelice i sama čvrstoća mišića i tkiva okolo može utjecati na mogućnost zadržavanja mokraće i na položaj organa u zdjelici. Tako da to su nekakve stvari koje se najčešće susreću. Još možemo imati neke ožiljke. Znači, bilo da se radi o ožiljku nakon carskog reza ili da se radi o nekom ožiljku u području međice. Sve to ne mora imati nikakve negativne posljedice, ali može imati i značajne.
Htjeli smo skrenuti pozornost ženama na razdoblje postpartuma i počnu sa vježbama za posturu koje su jako važne, kao što sam rekla, da ne bi došlo do bolova u leđima, da bi zdjelica bila u ispravnom položaju i da bi se dno zdjelice vratilo u najbolju moguću formu. To je jedan dio. Jedan veliki aspekt je naravno i psihološka potpora koja je često potrebna i postoji postpartalna depresija koja je možda jedna od najneprepoznatijih stanja što se tiče porodništva. Jer pretpostavljamo da otprilike svaka 10. žena ima neki oblik postpartalne depresije, ali se puno rjeđe ona prepozna. I naravno tu je i briga za bebu. I onda ako možeš na istom mjestu ujediniti sve te komponente, nekako je jednostavnije i lakše. Zbog toga često nakon porođaja našim pacijenticama ponudimo rehabilitaciju uz vježbe sa fizioterapeutom. Ponekad je potrebna i dodatna magnetska stimulacija uz pomoć jednog stroja koji izgleda kao fotelja, koji zapravo stimulira mišiće na zdjelice i donjeg dijela leđa kako bi se oni očvrsnuli nazad. I mogu se dodatno koristiti terapije poput radiofrekventne terapije koja vraća elastičnost tkivu. Nakon razgovora krećemo sad sa pregledom dijastaze. Dakle, palpirat ću par centimetara iznad pupka, na samom pupku i par centimetara ispod. Dakle, skroz ste opušteni. Možete se sad polako pridignuti prema gore. Ok, super. Vratite se dolje. Odlično. I sad ide malo u dubinu. Može? Ok. Najbitnije mi je pitanje hoće li se sve vratiti na mjesto, apsolutno kako je bilo, ne znamo to u startu, vidjet ćemo kako ide, ali nam je zapravo cilj vratiti funkcionalnost. Nakon pregleda dijastaze vidimo kakva nam je situacija, individualno raspravimo sa klijenticom koje vježbe ćemo raditi, hoćemo li se više bazirati na nekim vježbama istezanja ili ćemo krenuti sa jačanjem mišića zdjeličnog dna. Svakako krećemo sa svakom klijenticom sa vježbanjem disanja i sa aktivacijom duboke trbušne muskulature. Sasvim je normalno da imamo dijastazu nakon poroda, od stres inkontinenciju isto ima jako puno žena, nekima prođe samo od sebe nakon nekog vremena, ali je apsolutno normalno. Jednostavno, žene se srame pričati o tome, to je i dalje poprilično tabu tema. Kad pričaju sa prijateljicama, kolegicama, svi govore da su imali savršene porode i ja tu iz priča i iskustva nisam imala ni jedan savršen porod. Tako da bilo bi dobro maknuti tu masku. Bitno je da su svi prošli dobro, da su žene u redu, da su djeca zdrava, ali da je to sve bilo jednostavno bez ikakve problematike, to je stvarno jako rijetko. I problem je u tome što onda žene koje su imale neku problematiku ili nakon poroda ili tokom samog poroda misle da su anomalija i osjećaju se poprilično loše jer misle da su zakazale u nečemu, nisu zakazale apsolutno ni u čemu. Ja sam vježbala sa fizioterapeutom, tako da to mi je sigurno jako puno pomoglo. Čovjek me spasio od bolova u leđima i mislim da mi je vjerojatno spasio i dno zdjelice, ali to će pokazati vrijeme kroz nekakvih 10 godina. Trebamo spriječiti problem prije nego što on nastane. I kad bismo mogli učiniti da svaka žena vježba i osnaži svoj trup i dno svoje zdjelice da vrati u neku najbolju formu, imali bismo puno manje poteškoća koje onda imamo kasnije u perimenopauzi i menopauzi. I evo, nadam se da smo zapravo otvorili neki put prema toj prevenciji. Dvanaesti mjesec je već debelo tu. Kiša, snijeg, hladnoća, poledica su uvjeti koji uvelike otežavaju trening na otvorenom. I upravo je to vrijeme kada ljudi koji vole hodati, trčati, planinariti počnu preskakati svoje treninge. Danas je s nama tu naša trenerica Tajči. Bog. Koja će nam pokazati da alternativa postoji. Tako je, alternativa itekako postoji. Dođite u fitness centar, tu je uvijek sunčano. Suho je, nema vjetra, nema kiše, dakle uvjeti su savršeni za trening. Sve je puno motiviranih, veselih ljudi. Možete izabrati vježbanje na spravama ili na grupnim treninzima gdje imate pregršt opcija i vrlo zabavnu i veselu ekipu. Snimajući ovu emisiju zavolio sam planinarenje. Sljeme, Velebit, Papuk, Žumberak,
Svaka čast. Ali kako vrijeme ide sve gore, ne mogu svaki vikend otići na otvoreno. Jasno. Imaš neko rješenje? Alternativa je naš stair climber ili ti stepenice. Dakle, sprava na koju se popneš, staviš si neku super mjuzu u uši sa cvrkutom ptičica po mogućnosti i kao da si na planini. Raditi ista skupina mišića kao i na planini. Donji dio tijela, gluteusi, kvadricepsi, listovi, ali i kor, moraš se držati čvrsto. Ajmo Gorane, možeš ti to malo brže. Ajmo. Ovo je teže nego na planini. Na planini nemamo ovakav tempo. To je to, bravo. Ok, Gorane. Ako je tvoja omiljena stazica u parku sklizava, zamrznuta i nije trenutno za uvjete trčanja, imam super rješenje za tebe. Imamo traku, možeš šetat, možeš trčat, možeš čak i šprintat. Idemo? Ajmo. Znači sve do nekih 6 km na sat nam je brzina hodanja, a nakon toga krećemo lagani jogging. Tako je. Ako želiš laganu šetnicu, sve do 6 km na sat si dobar, a ako želiš trčanje, onda ideš preko 6. Kao i na stepenicama, tu isto možemo staviti neki nagib. Možeš si pojačati nagib i u tom slučaju imaš trčanje uz brijeg ili hodanje uz brijeg, imaš simulaciju planinarenja i još bolji trening. Jedan savjet za naše gledatelje, ako već stavite nagib, pazite da se ne držite sa rukama, jer je to varanje. Znači, ako je nagib tu, ruke su slobodne. Iz prijašnjih epizoda smo naučili da nam kardio nije dovoljan. Znači, uz vježbe koje služe za razvoj našeg kardiorespiratornog sustava trebamo ubaciti i vježbe snage. Tako je. Vježbe snage su izrazito važne za cijelo tijelo i zato ih u svakom treningu bi bilo dobro implementirati. I super je da nam je tu TRX, kod kojeg na jednoj spravi, na malom prostoru možemo odraditi gotovo sve skupine mišića. Prva vježba koju ćemo napraviti je vježba za noge, čučanj, znači klasika. Staneš u širinu kukova, primiš se za trake, ideš dolje s kukovima, vrat je ravan, leđa u jednoj liniji, brada visoko, aktivan si sa cijelim tijelom. Sljedeća vježbica nam je za gornji dio tijela. Noge staviš dalje od tijela da se možeš objesiti cijelim tijelom. Imaš čvrsti aktivni kor, aktivna prsa, aktivne ruke, zategneš područje oko pupka. Udahneš i sa izdahom ideš naprijed. Paziš da ne varaš, ruke, laktovi idu uz tijelo, zastaneš gore na najvišoj točci i paziš na disanje, izdah gore u opterećenju. Gorane, malo sam ti odlučila zapaprit, zakomplicirat život. Ajmo napraviti vježbice za kor, za centralni dio tijela na TRX-u. Dakle, stanemo u poziciju skleka. Namjestiš lijepo noge iza, zategneš trup, zategneš prsa, ravna leđa, udahneš i privučeš koljena sebi. Idemo još jedan ovakav i onda ideš u stranu. Opa! Super! I odi sad razdvojeno, kao da penješ svoju planinu ili mountain climber i drži. Kao nakon svakog dobrog treninga i na ovom se moramo istegnuti. Staneš lijepo pod pravim kutem, digneš jednu ruku i guraš lijepo tijelo u stranu, osjetiš lijepo istezanje zadnje lože gluteusa. I ajmo drugu nogu. Znači prvo otvoriš u stranu. I da bi istegnuli trup, idemo naprijed lijepo u baby kobricu. Otvoriš prsa i dišiš. Dragi gledatelji, kao što vidite, loše vrijeme nije izlika da ne odradite trening. Opcije su bezbrojne, zato dođite u gym, ostanite aktivni i vidimo se na treningu. Vidimo se, čao! Stara latinska poslovica kaže motus vita est, ili ti kretanje je život. Nadamo se da ćete se nakon naše emisije pokrenuti i živjeti bolji i zdraviji život. Vidimo se za tjedan dana.